Treći dan poslije bila je svadba u Kani Galilejskoj, a tu bijaše Isusova majka. Isus i njegovi učenici također su bili pozvani na svadbu. Kad ponesta vina, majka reče Isusu: nemaju vina. Ženo, šta ja imam s tobom? Odgovorio Isus: moje vrijeme još nije došlo. Njegova majka reče slugama: učinite sve što vam kaže. Bilo je tu 6 kamenih posuda. Njih su Jevreji koristili za pranje, a u svaku je moglo stati 2 do 3 mjere. Isus reče slugama da napune posude vodom i oni ih do vrha napune. Tad im reče: sada zahvatite i odnesite glavnom poslužitelju. I oni odnesu vino. Poslužitelj nije znao odakle je vino, ali sluge jesu. On okusi vodu pretvorenu u vino i pozove mladoženju, te mu reče: domaćin obično najprije nudi najbolje vino, a poslije kad se svi napiju daje slabije, ali ti si čuvao najbolje vino za kraj. To čudo u Kani Galilejskoj bilo je prvo Isusovo čudo. Tako on objavi svoju slavu i njegovi učenici povjeruju u njega. Poslije svadbe Isus ode na nekoliko dana u Kafarnaum sa svojom majkom, braćom i učenicima. Približila se jevrejska Pasha, pa Isus ode u Jerusalem. U hramu zatekne trgovce kako prodaju volove, ovce i golubove, te mjenjače novca kako sjede. Isus osuče uže u bič i sve ih potjera iz hrama. Istjera ovce i volove, mjenjačima prospe sav novac po podu, a stolove im prevrne. Prodavcima golubova reče: nosite to odavde, ne pravite sajmište od kuće mojega oca. Njegovi se učenici tada prisjete da je pisano: izjeda me revnost za tvoj dom. Jevreji su ga pitali: kakav znak nam možeš pokazati pa da sve ovo radiš? Isus im odgovori: srušite ovo svetište, a ja ću ga za 3 dana podići. Oni mu odvrate: ovaj se hram gradio 46 godina, a ti ćeš ga podići u 3 dana. Ali Isus je govorio o hramu svojeg tijela. Kad je oživio, njegovi su se učenici sjetili da je o tome govorio, pa su vjerovali pismu i riječi koju im Isus kaza. Mnogi su povjerovali u njega jer su vidjeli čuda koja je učinio u Jerusalemu u vrijeme Pashe. Ali Isus u njih nije imao povjerenja zato što ih je dobro poznavao. Nikomu nije trebao svjedočiti o ljudima jer je dobro znao šta je u svakom od njih.